Dragi slušatelji, hvaljen Isus i Marija. Dobar dan vam želimo iz studija Radio Postaje Mir Međugorje. Kao što znate, započela je naša jesenska schema i u novoj jesenskoj schemi želimo predstaviti ovoga puta izdanje Informativnog centra Mir Međugorje, a izdanje će danas predstaviti direktor Vedran Vidović. Hvaljen nisu i Marije, dobrodošli. U vas da su Marija, ali je pozdrav svim slušateljima Radio Postaje Mir Međugorje. Dakle, u proteklih nekoliko mjeseci izišle su iz tiska tri knjige u izdanju Informativnog centra Mir Međugorje. Zanimljivo sve sa mariološkim temama, to su knjige Fra Karla Lovrića, hodočasničke staze koje smo mi tijekom ljeta predstavili već u našem programu, ali naravno evo reći ćemo nekoliko riječi ponovno o toj knjizi jer je vrijedna spomena. Zatim knjiga Framiljenka Šteke, Franjevačke Mariološke misli i našega župnika Fra Marinka Šakote u školi kraljice mira. Pa bih vas molila evo, da ukratko predstavite ove tri knjige. Pa evo, upravo kako ste i rekli, riječ je o sve tri knjige vezane za našu blaženu djevicu Mariju. I ovo nam govori mnogo o našim Franjevcima i njihovoj duhovnosti jer naši Franjevci ga je veliku ljubav prema Blaženoj Djevici Mariji, što možemo vidjeti upravo iz ovoga. Posljednje tri knjige i sve tri govore na jedan poseban način o štovanju Blažene Djevice Marije. Fra Karlo Lovrić nas je uveo kroz jednu veliku knjigu od šestotinjak stranica Marijanska svetišta cijeloga svijeta, pa je to jako lijepo predstavljeno u jednoj bogatoj može se reći kao monografiji Marijanskih svetišta, prikazu Marijanskih svetišta cijeloga svijeta i to je podijeljeno na Marijanske svetišta i prošteništa u cijelom svijetu i zatim posebni dio koji govori o Marijanskim svetištima i prošteništima u Hrvata, a vidimo i po broju Marijanskih svetišta kako je hrvatski narod u istinu narod, koji voli i štuje blaženu djevica Mariju. Nakon toga naš provincijal dr. Framiljenko Šteko izdao je knjigu koja nosi naziv Obrisi Franjevačke mariološke misli. Pa ću ja kratko samo pročitati jedan ulomak iz e, pogovora koji je napisao profesor dr. Franđelko Domazet o samoj knjizi. On kaže, Kršćani se mole Mariji kao zagovornici još od trećeg stoljeća. Stara molitva zagovora, poznata kao subtum, zaziva je na sljedeći način. Pod obranu se tvoju utječemo sveta bogorodice, ne odbi nam molbe u potrebama našim, nego nas od svih pogibli uvijek slobodi. djevice slavna i blagoslovljena. Mariju se odavno časti u katoličkoj umjetnosti i pobožnosti veliča u liturgiji crkve te priznaje u nauku. Katolička je crkva nezamisliva bez Marijina kipa i povijest je Franjevačkog reda nezamisliva bez štovanja Marije, majke Isusove, kao što to svjedoče stranice ove knjige. Iz samog se naslova ovog spisa obrisi Franjevačke mariološke misli vidi što je bitan sadržaj i osnovna svrha ove knjige. U popratnoj riječi autor nas upoznaje s okolnostima nastanka ove knjige. Naime riječ je o tekstovima koji su prvotno objavljeni u časopisu Glasnik mira od 2010. do 2012. godine te su bili vođeni nakonom da se u kratkim crtadam izloži razvoj franjavačke marijanske duhovnosti i mariološke teologije čitateljima časopisa inače sve tri knjige i hodočasničke staze i obrisi franjevačke mariološke misli i knjiga u školi kraljice mira našeg framarinka šakote su dijelom isješci iz onoga što su naši fratri godinama objavljivali u glasniku mira i sad sve tri knjige izlaze u naklad informativnog centra mir međugorje u podnakladi nazvanoj glasnik mira obzirom kako su ove knjige nastale kao dijelovi objava u glasniku mira. A treća knjiga koju želimo predstaviti je knjiga župnika Framarinka Šakote u školi Kraljice mira. O njoj i sam autor na početku govori kako je ona nastajala godinama. Plod je ponajprije vlastitog osluškivanja glasa Kraljice mira, naše nebeske majke, a potom izgovorene riječi pri vođenju više desetaka obnova u postu i molitvi, brojnih katekeza i raznih prigodnih susreta s hodočasnicima u Međugorju i po svijetu. Fra Marinko na jedan zaista dirljiv i osoban način pristupa ovoj temi iz svog vlastitog iskustva kojeg je stekao dugogodišnjim radom sa hodočasnicima u Međugorju i govori na jedan način gdje čitatelj blizu srcu može osjetiti kako framarinko tiše i kako framarinko u molitvi doživlja na, našu blaženu djevicu mariju a fra ivan dugandžić u svom pogovoru kaže duboko sam uvjeren da će svaki dobronamjeran čitatelj koji u ruke uzme framarinkovu knjigu doživjeti pravu opijenost gospinom duhovnošću koja je plod njezine škole koja se ne treba bojati, već odvažno u nju stupiti. Knjiga je pisana jednostavno i praktično da doista može poslužiti kao učbenik u toj školi, ali i kao primjerice vrlo prikladno gradivo za duhovne vježbe ili osobno duhovno štivo. A evo, svi naši fratri pozivaju i sve naše slušatelje, ali i sve vjernike da stupe u školu Kraljice Mira. A upravo o gospinoj školi pisao je i zapravo govorio i cijeli život živio pokojni Fraslavko Barbarić. Znamo koliko naš župnik Framarinko Šakota zna često i citirati i govoriti upravo onome o čemu, o čemu je govorio Fraslavko Barbarić, čiju 20. U obljetnicu smrti obilježavamo ove godine pa ćemo evo, imati jedan prigodan program, odnosno u mjesecu studenom, u očite obljetnice pokušat ćemo na jedan način i mi u programu obilježiti tu obljetnicu smrti i predstaviti njegove knjige. Ako se ne varam, devet knjiga Fraslavka Barbarića izdano u izdanju informativnog centra. Tako je, Fraslavko Barbarić je izdao sve svoje knjige u izdanju informativnog centra. Mir Međugorje i imamo sve njegove knjige dostupne na hrvatskom jeziku, ali i prevedene na 17 drugih jezika u cijelom svijetu. Sam dragi bog zna koliko je Raslavko Barbarić puta preveden i na koje sve jezike, jer mi u istinu u jednom trenutku smo izgubili i, i, i poveznicu sa svim tim silnim hodočasnicima koji su nosili Fraslavkove knjige, a i mnogi koji se sjećaju Fraslavka Barbarića koji su živjeli u tom vremenu dok je on djelovao, znaju koliko je on uistinu širio gospinu poruku i zvao ljude u školu, u gospinu školu, u školu kraljice mira. I bio je opijen kraljicom mira, ali i mnogi hodočasnici koji su preko njega upoznali kraljicu mira i vratili se crkvi i Kristu, što je najvažnije e, dobili su jedno zaista dobro duhovno ški, duhovno štivo a plodovi njegovog rada osjete se i danas i po na mnoge druge svećenike franjevce kojima je fraslavko bio duhovnik ali ispovjednik i primjer u životu i evo naši fratri uistinu stvaraju i zovu ljude i neumorno rade na njivi gospođo i zapravo nastavljaju sve ono dobro što je on radio i što je on započeo. Vedrane, evo, vrijedno je spomenuti i da je na domeni www.medjugorje.store pokrenut web shop suvenirnice informativnog centra Mir Međugorje na kojoj se mogu pronaći sve ove knjige koje danas predstavljamo, dakle sve knjige koje su izišle u izdanju informativnog centra Mir Međugorje, ali i sve ostalo što se nudi u suvenirnici informativnog centra Mir Međugorje. Koliko je to zaživjelo, evo znamo da moramo danas djelovati na takav način s obzirom na ovu pandemiju i nemogućnost dolaska tolikih hodočasnika koji bi htjeli doći u Međugorje. Tako je, mi smo evo u ovoj godini svakako imali plan pokrenuti jedan web shop gdje ćemo postaviti sve naše sva naša izdanja naših knjiga koje radimo evo već dugi niz godina u informativnom centru. Ove godine još dodatno nas je korona na neki način pobrzala u svemu tomu i uspjeli smo pokrenuti web shop. Imamo sve knjige koje su izdane u informativnom centru Mir Međugorje i prevedene na 17 svjetskih jezika, tako da imamo na 17 svjetskih jezika ponudu duhovnog štiva koje je u istinu korisno svim vjernicima na duhovni razvoj. Osim knjiga svih naših autora, uključili smo svakako i suvenire kojih naši hodočasnici koji ne mogu doći u, sada trenutno ovdje u Međugorje rado kupuju krunice ili neke druge drage suvenire, a sve u cilju što bolje duhovnog rasta. Dakle, reći ću još jedanput Dakle, na stranici www.medjugorje.store je web shop suvenirnice informativnog centra Mir Međugorje. Dakle, svi suveniri, svi artikli koji su nude suvenirnici dostupni su na ovoj domeni. Evo, ja bih predložila da ove tri knjige koje smo danas predstavili, dakle, knjige Hodočasničke staze, obrisi i Franjevačke mariološke misli i U školi kraljice Mira budu knjige kojima ćemo danas nagraditi naše slušatelje. Svakako, svakako naše slušatelje zaslužuju dobiti ovako dobro štivo kao što je štivo naših e, dragih fratara, naših dušobrižnika koji imaju dugogodišnje iskustvo rada ovdje u Međugorju još i to da napomenem sva trojica fratara čije knjige smo danas da kažem spominjali evo u ovom našem razgovoru i predstavljali slušateljima jesu e, svećenici koji su dugo godina bili ili su još uvijek na službi u međugorju hvala lijepa što ste bili naš gosti što smo evo mogli danas predstaviti e, knjige informativnog centra mir međugorj Hvala vama, pozdrav svim našim slušateljima. Poštovani slušatelji, ako biste željeli imati jednu od ove tri knjige koje smo danas predstavili u emisiji, možete nam se javiti na mail radio srednja crtica mir at ili na naš mobitel 063 455 655. Danas vas nagrađujemo knjigama koje smo predstavili u emisiji Fra Karlo Lovrić, Hodočasničke staze, Fra Miljenko Šteko obrisi Franjevačke mariološke misli i Fra Marinko Šakota u školi Kraljice Mira. Hvala vam što ste i danas bili s nama u emisiji Tola Lege uz Čitaj. U emisiji smo predstavili nova izdanja Informativnog centra Mir Međugorje. Na pozornosti vam zahvaljuju tonski realizator Anton Vasilj i urednica emisije Vedrana Vidović. Knjiga nije hrana, ali je poslastica, rekao je jednom prilikom veliki hrvatski pjesnik Tinujević. Neka nam danas predstavljene knjige budu u istinu prava poslastica. Možete ih naći u suvenirnici Informativnog centra Mir Međugorje ili ih naručiti na web stranici medjugorje.store.